dragi naši slušatelji dobro vam jutro u još jednoj kocki vedrine jutros je s vama urednica i voditeljica jasna čorić a za tonskim pultom je ante jerković I ovu kocku vedrine posvećujemo Međunarodnom danu djeteta koji smo obilježili 20. studenog. 1989. godine je na ovaj datum usvojena konvencija o pravima djeteta, dokument kojim je svijet dao obećanje svoj djeci kako će imati jednaka prava na preživljavanje, razvoj, učenje i razvijanje do punih potencijala. Kako bismo osigurali napredak cijelog društva, na svakome je od nas kako iz vlastite individualne tako i iz društvene uloge osigurati zdravi razvoj svakog djeteta. O tome koliki su izazovi današnjice i kako globalne promjene utječu na djecu, razgovaramo jutro sa našom gošćom Andreom Tomić, magistrom psihologije. Dobro vam jutro i dobrodošli u Kocku Vedrine. Dobro jutro vama i slušateljima vaše emisije. Evo, možda danas za početak kratko predstavite. Evo, kako ste i rekli, moje ime je Andreja Tomić. Po zanimanju sam magistra psihologije i kognitivno-bihaviralni terapeut u superviziji. Trenutno sam zaposlena u privatnoj zdravstvenoj ustanovi Eurofarm Centar Poliklinika u Međugorju kao psiholog u području savjetovanja i terapije kako s djecom i mladim, tako i odraslima. Evo možda da nam vi iz nekakvog svog kuta gledanja kažete koja su to prava djeteta na koja se želi usmjeriti pozornost svakog 20. studenog na Međunarodni dan djeteta. Evo, znači kako se i rekla svake godine 20. studenog obilježava međunarodni dan djeteta, gdje se širom svijeta organiziraju aktivnosti koje su usmjerene na promociju i zaštitu prava djeteta. Dječja prava su prava koja štite sve osobe mlađe od 18 godina i tim pravima se zapravo označava što je to što djeca trebaju raditi, što je to što oni smiju ovaj, zapravo činiti, odnosno što je to što oni trebaju imati prava koja su usvojena tom konvencijom su jednaka znači za svu djecu širom svijeta i to su u prvom redu ona prava koja su bitna znači za život djeteta odnosno djeta ima pravo na preživljavanje djetima pravo na hranu i vodu na zdravlje ima pravo na razvoj svog punog potencijala što im, što im se i tom konvencijom nastoji omogućiti ima pravo znači na slobodu svog vlastitog mišljenja pravo na život u obitelji, pravo na posebnu brigu i pomoć i pravo na zaštitu od bilo kakve vrste nasilja. Dijete također ima pravo na neometano obrazovanje, odnosno da izvršava sve svoje akademske obaveze i da se očuva njegovo zdravlje znači bez nekog teškog fizičkog rada koji bi to trebao omogućiti ili slično. E, I također ono što ne smijemo zaboraviti je da svako dijete ima pravo na slobodno vrijeme, na odmor i igru i e, isto tako e, da ima pravo na, da, da je upoznat sa svim ovim pravima koje zapravo evo nastojimo svi u nekoj široj zajednici, uh, pokazati, pokazati dje, djeci što su to zapravo njegova prava i nekim, nekim njihovim jeskom kroz neke igre i aktivnosti koje uvijek možemo pronaći na različitim ovaj, strancama kako bi dijete zapravo znalo kada se krše njegova prava i što je to što on može uh, poduzeti. Kada govorimo o djeci, uvijek moramo imati na umu da se radi o nekako najosjetljivijim i najranjivijim e, bićima o kojima mi odrasli moramo zapravo voditi neku posebnu e, brigu i pruštiti im svu zaštitu, a ovom konvencijom su upravo to nastoji i postići e, i zbog toga se svake godine zapravo na taj dan kad je usvojena ta konvencija i oblježava Međunarodni dan djeteta. Mhm. Mm što je to, evo, kako biste vi definirali sretno djetinstvo? Kada govorim evo i o pravima djeteta, svi se oni fokusiraju i na pružanje svakom djetetu mogućnost za sretno djetinstvo i mogućnost da ostvaruju najveći potencijal koji ono može doseći. Iako smo danas možda nekako s više fokusirane na neke osnovne fiziološke i materijalne potrebe djeteta, zapravo sretno djetinstvo i dobrobit djeteta nadilazi sve te financijske i materijalne domene mhm. naravno da svakom djetetu trebamo osigurati osnovne fiziološke potrebe međutim za sretno djetinstvo u prvom redu su je potrebno izgraditi kvalitetne odnose unutar obitelji odnosno pružiti djetetu ljubav sigurno i brižno okruženje topli dom, kvalitetnu skrb, potica i podršku Najbolje zapravo što roditelji mogu učiniti za svoje dijete, pružiti im vrijeme, vrijeme, znači provedeno s njima. Jer u tom vremenu dijete se osjeća znači voljenim, sigurnim i smirenim. Također, ono što je jako bitno i učiti dijete zahvalnosti od najranijih godina života, zbog toga što će to pomoći djetetu da odrasta u sretniju i zadovoljnju osobu. Uh, ono što je vrlo važno jest ne prezaštićivati dijete odnosno uh, često nastojimo uh, dijete zaštititi od svih nekih neugodnih emocija nastojimo da izbjegne ljutnju strah uh, nastojimo riješiti sve ne, njegove probleme ne dopustiti mu da pogriješi i slično Međutim, ono što je bitno je dopustiti dijete da osjeti sve ono što će kroz život sigurno morati ovaj, proći. Dopustiti mu da ispravi i samostalnu svoju pogrešku znajući da smo mi podrška i da smo mi tu za njih i da ih volimo bez obzira uh, u kakvom problemu ili kakvu pogrešku su oni napravili. Uh, za sretno djetinstvo je zapravo bitno da uh, pustimo djecu da isku, iskuse i sve neugodne i ugodne emocije da ih podržimo i u lijepim i u teškim trenucima, da im budemo i podrška i poticaj na njihovom putu prema upoznavanju sebe, odnosno da mi njima omogućimo zapravo da budu upravo ono što jesu i da u svim svojim e, iskustvima uz našu poticaj i podršku izgrađuju sebe kao cjelovitu osobu. Evo sada ćemo kratko predahnuti uz jedan glazbeni broj pa ćemo nastaviti ovaj razgovor u drugom dijelu emisije. Nastavljamo razgovor, dragi slušatelji, sa Andreom Tomić, magistrom psihologije, a sve u povodu Međunarodnog dana djeteta. Evo možda da nam sad kažete koji su to najčešći problemi s kojima se susreću današnja djeca. Koje je vaše iskustvo? Uh... Često danas možemo čuti da je nekako puno drugačije komunicirati s djecom, da je puno teže usmjeriti djete ka pravilnom i rastu i razvoju, da se možda i puno teže približiti djeci, a djeca danas doista žive u nekom svom najčešće virtualnom svijetu zbog čega se pojavljuju rašte poteškoće kako na akademskom planu tako i u socijalnoj domeni. Uh, jako često i zasigurno svima nekako najvidljiviji problemi su problemi povezani uh, sa učenjem i koncentracijom, uh, specifičnije neki problemi motiv motiviranja djeteta da usvoji neke uh, te sve akademske obaveze, da usvoji neko gradivo uh, da se uključi u školske obaveze i zbog toga zapravo i roditelji najčešće traže pomoć kako stručnjaka tako i nekih uh, bližnjih. Međutim, ono što bi ja izvojila kao jako česte, ozbiljna, nerijetko možda čak i manje vidljive probleme su problemi koji ostaju uskriveni iza onog nekog neobičnog ponašanja kako bi ga okoline obično procijenila. Ta neobična ponašanja obično će se opisati kao neka iznenadna promjena ponašanja, povlačenje u sebe, ljutnja, agresivnost i slično. Uh, tu se pojavlja neki zapravo dubri, dublji problem kojega mi često nismo ni svjesni. Uh, zašto se zapravo anksioznost i depresija danas sve češće uh, dijagnosticiraju i kod djece mlađe školske dobi? Uh, upravo zbog svih neki problema s kojima se oni suočavaju, nerijetko potajno, nerijetko i nesjesno od strane odraslih osoba. Pa oni e, nesjesno postaju učesnici o, u svađama roditelja, postaju zanemareni, postaju nesigurni, e, postaju žrtve nasilja ili e, čak osobe koje vrše nasilje postaju zapravo učesnici u različitim nekim situacijama u kojima se nisu naučili nositi i onda njihove reakcije nailaze na nerazumijevanje okoline što još dodatno utječe na njihovo mentalno zdravlje. Pa ćemo tako mi ponekad neko agresivno ponašanje djeteta prepisati nedostatku odgoja, lošem ponašanju, okarakterizirat ćemo to dijete kao zločasto djete ali mi zapravo nismo ni svjesni da sva ta neka emocionalna e, stanja mogu proizići iz nečeg dubljeg e, nekog problema s kojima se dijete ne zna adekvatno suočiti i kada dijete okarakteriziramo kao samo dijete Kojemu nije potrebno neko narazumijevanje Koji ne mora razumjeti sve što se događa Koji ne zna Kojeg nije potrebno uključiti U neke aktivnosti Tada se javlja problem zapravo Koji može uzrokovati rašte poteškoće Posebno ove što sam već spomenula Što se tiče anksioznosti i depresije I ukoliko dijete ne dobije adekvatnu pomoć To može i u odrasloj dobi prerasti U neke ozbiljnije probleme Da Možda da nam sad kažete nešto o nasilju nad, nad, djecom u digitalnom okruženju. Kako ga prepoznati, kako riješiti, kako izbjeći uopće to nasilje? Hmm. E, nasilje putem interneta ili kako je već poznat naziv cyberbullying, tema koja je koja se danas koju danas, nažalost, zapravo možemo i svakodnevno čuti. E, ta je vrsta nasilja sve češća među djecom i ona se okarakterizira kao vrijeđanje, prijetnje, izrugivanje, ogovaranje putem društvenih mreža, poticanje grupne mržnje, napade na privatnost, uznemiravanje, vrijeđanje, nesavjestan pristup nekim štetnim sadržajima, slanje nekih zlobnih prijeteći poruka, slanje nekih fotografija i sl. I posljedica takvog nasilja kad kad mogu biti ozbiljnije od onih prouzročenih. Problem je što nasilje putem interneta uh, obuhvaća zapravo širu publiku, odnosno puno širu publiku od onog nasilja koji se događa uh, na školskom igralištu, u razredu ili sl. Uh, kada je dijete svjesno toga da je šira publika se nalazi na samom internetu, to prouzrokuje zapravo puno veće poteškoće, odnosno puno veće emocionalne uh, reakcije nego što bi to bilo možda da se radi o nekim verbalnim uvredama ili slično na igralištu. Uh, nekako je snaga te pisane e, riječi e, puno teža odnosno ima puno neku veću tu težinu jer žrtva može svaki put iznova pročitati što je nasilnik napisao dok se u nekom verbalnom e, obliku sa manje je li osoba e, oko njega mogla možda i lakše zaboraviti pisane riječ djeluje konkretnije i realnije od izgovorene Problem je danas što zapravo sve češće i mladi i djece zapravo i mlađe školske dobi koriste mobitele, tablete, laptope i mogućnost za izbjegavanje takve vrste nasilja postaje nekako sve manja najveću prepreku za izbjegavanje ovakve vrste nasilja je ta pojava na internetu, to što se radi zapravo o internetu, pa se takva vrsta nasilja može dogoditi bilo kada i u bilo kojem ovaj, trenutku. Budući da nasilnik može ostati anoniman, velikom broju djeca upravo ta činjenica služi da poticaj da, da, da se nasilno ponašaju, iako u stvarnom svijetu možda čak i ne bi bila nasilna anonimnost počinitelju e, nasilja preko interneta daje osjećaj da može proći nekažnjeno, da ne krši neke socijalne norme jer možda ne može biti e, ni pronađen i to se rezultira zapravo tim navedenim ponašanjem. E, kako bi spriječili e, taj vrlo rasprostranjeni oblik nasilja potrebna je zapravo koordinacija i stručnjaka i stručnih suradnika škole, obitelji i šire javnosti. Uh, edukacije uh, jako je bitno raditi na, na osvještavanju svih oblika uh, nasilja na osvještavanju posljedica koje takvo nasilje uh, može imati za osobu edukacije znači o najboljim mjerama zaštite i odrasle i djecu znači edukacija o sigurnim načinama korištenja interneta osim znači, tih nekih pravila koje se mogu uvoditi u škole i slično jako je bitno obratiti pozornost na znakovi izloženosti nasilju putem interneta koje se očituju i na ponašajnom i na emocionalnom planu ta, ti simptomi e, odnosno znakovi e, nasilja putem interneta ne razlikuju se previše od, nas, e, od simptoma koje se događa svakodnevno znači u nekom realnom e, svijetu. Međutim, ono što je jako bitno je obratiti pozornost na e, emocionalna stanja, odnosno na promjene neke ponašanja za vrijeme dok dijete koristi internet e, neposredno prije ili neposredno nakon što je prestao koristiti e, internet, e, na ismijavanja koja se događa. I možda i u prisutnosti odrasli, i sa to može biti neki alarm da se možda događa nešto što nije u domeni, odnosno što nije vidljivo u svakodnevnom okruženju. Znači, od velike važnosti podizati svijest o tome i kroz nastavu i kroz druge aktivnosti aktivnosti, opasnostima koje mogu nastati korištenjem interneta, ali prvenstveno upoznati i roditelje i djeca o načinu sigurnije korištenja internetu i o načinu gdje se zapravo sve mogu prijaviti to nasilje ukoliko se ono dogodi. A što nam možete kazati o vršnjačkom nasilju, kako njega prepoznati, kako ga riješiti, na koji način? Vršnjačko nasilje to je vid agresivnog ponašanja koje se općento definira kao društvo neprihvatljivo ponašanje kojem je cilj nanijeti neku psihičku ili fizičku bol drugom djetetu, koje to ponašanje nastoji izbjeći. Dijete koje je izloženo nasilje, ono se teško brani i donekle je bespomećno prema onome tko se nasilno ponaša postoje znači rašte i vrste i podvrste vršnjačkog nasilja, ali nekako je najpoznatija podjela na uh, tjelesno i verbalno nasilje. To su neki direktni oblici nasilja i tjelesno nasilje to je najuočljiviji uh, oblik nasilja koji podrazumijeva i udaranje, guranje, štipanje, čupanje za kosu i slično. Uh, dok verbalno nasilje ono podrazumijeva uh, vrijeđanje, širenje glasina, zadirkivanje, odnosno ono nasilje u kojima se koriste riječi da bi se povrijedile nečije osjećaje znači kao ismijavanje ruganje slanje uvredljivog sadržaja i slično i ono vrlo često prati tjelesno nasilje često se događa da mi možda i predvidimo neko vršnjačko nasilje jer smatramo da je neki agresivni oblik ponašanja samo neki vid dječje igre, rješavanje sukoba, da se ne trebamo miješati, ili zamarati, a ponekad djeca zapravo zaista na, na neki naizgled agresivni način rješavaju sukobe bez da je uključeno nasilje. Glavna razlika između običnih sukoba i vršnjačkog nasilja je u tome što osoba koja je žrtva nasilja E, nema mogućnost e, izići iz te situacije, odnosno, ne može pobjeći, ne može, e, osjeća se nekako bespomoćno, osjeća se da je, e, da, je da jednostavno e, nema gdje zapravo otići, nema pravo glasa, osjeća se neugodno u situaciji a dok kod običnih sukoba djeca zapravo mogu pronaći neko zajedničko rješenje, jedna i druga osoba može izići iz te situacije kada poželi. Vrlo važnu ulogu u prepoznavanju vršnjačkog nasilja imaju roditelji i odgajatelji, odnosno sve one osobe koje najviše vremena provode s djecom često su vidljive promjene ponašanja i neki simptomi poput povlačenja u sebe često tih neki vidljivi znakovi kao pokidana odjeća pokidane knjige modrice ali i oni neki manje možda uočljivi odnosno manje simptomi koji su manje povezani su ti neki psihosomatski simptomi kada se dijete često počne žaliti na bolove u stomaku glavobolju neobjašnjiva kašnjenja iz škole, odbijanje odlaska u školu, znači školski uspjeh nekako slabi, dolazi do promjena u apetitu, poteškoća sa spavanjem, izbjegavanja kontakta očima, vidljiva nekako tuga, pojava nekontroliranog bijesa i izljeva, izljeva, izljeva bijesa i frustracija promjena u obrascima ponašanja i sl i svi ti simptomi i znakovi sudjelovanja su u vršnjačkom nasilju se zapravo razlikuju s obzirom na dob spol s obzirom na ličnost djeteta i rašte neke druge karakteristike zbog čega je vrlo važno pratiti primijetiti i pokušati razumjeti uzroke promjena u ponašanju ono što svakako ne smijemo zaboraviti je da i osobe koje vrše nasilje trebaju našu pomoć i podršku Uh, odbacivanjem etiketiranjem ili izoliranjem djeteta koje vrši nasilje mi također činimo nasilje a da toga često nismo ni svjesni Potrebno je očiti u prvom redu koje su to uzroci takvog ponašanja, koja je funkcija tog ponašanja i razvijati kod djeteta postepeno osjećaj empatije na način da s djetetom razgovaramo o posljedicama njegovog ponašanja, poticati dijete da se postavi u poziciju žrtve, te ga poticati na neku asertivniju i adekvatniju komunikaciju djeci koja se ponašaju nasilno treba pomoći odnosno uložiti truda u promjenu njihovog ponašanja a ne samo kazniti a ako se njima ne pomogne on će zapravo odrastati u nasilne ljude i nasiljem će rješavati svoje probleme svaki naš poticaj, ohrabrenje i savjet kome se obratiti, podrška ili razgovor o djetetu ili mladoj osobi suočenoj sa nasiljem mogu pomoći da prevlada nesigurnost i pokuša promijeniti situaciju u kojoj se on nalazi. Evo, za kraj ovog razgovora, što bi se po vama moglo i trebalo pokrenuti u našoj društvenoj zajednici, a da je u interesu djeteta? kako bi djeca mogla uživati svoja dječja prava i imati sigurno i sretno i zaštićeno djetinstvo, potrebno je prvenstveno da svi mi osvijestimo našu ulogu u spriječavanju i prevenciji bilo kakvog oblika nasilja. Prvo i osnovno što bi se trebali zapitati je okrećemo li mi glavu na pojavu nekog nasilja, smatramo da to nije naš problem ako se ne radi o bliskom članu obitelji ili da naša djeca danas sutra ne mogu biti sudionici bilo kakvog oblika nasilja. Prvo uvijek polazimo od sebe pa tako i kada se radi o ovako osjetljivoj temi koja se nerijetko zamaskira i vrlo brzo zaboravi ako osvijestimo da i mi možemo doprinijeti sprječavanju bilo kakvog oblika nasilja na putu smo prema primjerenom i dugoročnom rješenju bilo da smo u kontaktu s djecom u obitelji u školi u izvannastavnim aktivnostima potrebno je slati jasnu porku o neprihvatljivom ponašanju i netoleriranju nasilja Uh, druženje, skupovi za djecu i mlade su zapravo odlična prilika za poticanje ugodnog razgovora, primjerenog ponašanja, upoznavanja, uh, prihvaćanja različitosti, a toga evo i u našoj zajednici ima uh, jako puno, znači i kroz framu i kroz crkvena okupljanja, uh, zajedničke izlete, propovjedi, uh, iskustvene radionce i slično od velike je važnost evo i dati ovoj a, temi medijski prostor a, i ono što je također a, jako bitno su ta rašta predavanja u školi obilježavanja bitnih dana povezanih s prevencijom nasilja a, aktivno uključivanje djece u izradu plakata iskustvenih radionica osvještavanjem djece o svim posljedicama nasilnog ponašanja i sve to zapravo velike može pomoći u suzbijanju i prevenciji nasilja Uh, ono što je evo, i bitno zapamtiti je da se sva ponašanja uče, a djeca uče po modelu i stoga je naš zadatak biti zapravo pravi i najvažniji modeli u životu djece naše zajednice uh, kako bi odrastali u sretnije i ispunjenije ljude jer svako dijete ima pravo odrastati bez bilo kakvog oblika nasilja, a na nama odraslima je da im to i omogućimo. Evo, mi smo se trudili, dragi slušatelji, u našoj emisiji ove i prošle subote progovoriti o stvaranju novijeg, boljeg svijeta, dostojnog djeteta. Trudili smo se govoriti o cjelovitom razvoju djeteta, o njegovoj sreći. Ne smijemo zaboraviti kako su djeca naša budućnost i nikada ne smijemo propustiti prigodu da stvaramo bolji svijet vama gospođo tomić hvala na dolasku hvala na sudjelovanju u kocki vedrine i hvala vam evo na ovim preporukama koje ste dali nama i našim slušateljima što učiniti i što pokrenuti u društvenoj zajednici u kojoj živimo a da bude u interesu naše djece hvala, vam. hvala vama na pozivu.